Zakupci s Gruške place od jutro su parku Luja Šoletića i prodavači i kupci zadovoljni za sad. Iz Hrvatskih cesta otkrivaju koji su radovi još u tijeku na Stonskoj obilaznici te kada možemo očekivati puštanje prometa. U Gružu započelo 11. izdanje najvećeg vaterpolskog turnira na svijetu za uzraste u 12. i u 14. Tomo Udovičić. Stigle momčadi iz cijele Europe, a igrat će se sve do nedjelje. Lijepan pozdrav, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Zakupci koji su bili premješteni na placu u Lapad od jutro svoje proizvode prodaju u parku Luja Šoletića. Iako danas je bilo samo 7 banaka od maksimalnih 35. Evo kako su dočekali preseljenje. I oni, ali i kupci. Napokon se i to dogodilo. Nakon 2 mjeseca nezadovoljstva radom u Lapadu, zakupci s Gruške place vratili su se u Gruž. U parku Luja Šoletića jutros osmijesi i zadovoljstvo. Došli smo malo iza 6 i ima ih masu više nego u Lapadu. Znači, puno je ljepše i življe i šta drugo. Zakupci u parku djeluju kao OPG-ovi kroz sajmene dane, koji mogu trajati 90 dana i onda se obnavljati zahtjevi. Nije to mogla biti placa kao ona prvotna, izgrada kažu zbog nedostatka sanitarnog čvora. Iako je najavljena brojka od maksimalno 35 banaka u parku, jutros ih je bilo tek 7. Pa zasah i nema, imaju po planu 35, nekakav plan je 35 banaka, odnosno po metar to je 70. Zavisi vjerovatno po potrebi da će se to postaviti, jer ćemo mi ovdje postavljati banke svak svoj. Eto, to je uvjet nekakav grada Dubrovnika, odnosno služba naše. Kad su prebačeni u Lapad, zakupci su najviše zamjerali odvajanje od peskarije, koja je ostala na starom mjestu gdje su u tijeku radovi na rekonstrukciji place. Gruž je bolji od Lapada, ali zato što je tu, nema veze što je centar svijeta, ne možete odvojiti zelen od ribe. Vi danas ako ste naumili skockat meni da ćete jesti ribu, pa vi s ribom mora, nećete jesti ni rizi ili onaj nešto, vi ćete kupiti ili žućenice ili blitve ili pazije ili kuka, to ide jedno s drugim. Znači, najveći je problem odvaja zelen od ribe, to je najveći problem. A ima i ona još jedan dio što je rekla gospođa, što je komunikacija. Lapad je jednostavno, ono je tamo s bande. Ovo je ođe komunikacija, vi radite tu, vi ćete 15 minuta poći marende, oni trknu tamo i vi ste riješili. Tamo to ne morate za tu ni minutažu riješiti. Premještanjem, odnosno vraćanjem u Gruž, zadovoljni su i kupci. Pogledajte ovo što ste napravili s placom, mađe, to ima. Mislim, zna se, ta Gruška placa je, mislim, najpodesnija, najprihvatljivija svima i kupcima i ponuđačima. Onaj Lapa, to smo se namučili da je to strašno. Prvi je ovo dan privremene place u parku Luja Šoletića, mjestu koje je svakako bliže i domaćima, ali i gostima. Na placi sam već 15 godina, stalno. Prije mi otac dolazio, a sad sam u Lapadu, konkretno nisam išao, plaćao sam banak, a bolje je, sigurno da je bolje, jer ipak je peskarija tu i da će, mislimo da će biti, evo prvi dan je, mislimo da će biti bolje nego u Lapadu. Tako i mušterije govoru da im je drago da smo mi ovdje. Ljudi, mušterije koje, znači, već od kad smo gore prešli, nisu nikad bili gore. Ono, grlimo se, pozdravljamo ko prijatelji, ono, oduševljeni su i oni, a i mi, jel, evo. I dok se u parku i kupci i zakupci vraćaju na svoje, odmah nasuprot nalazi se gradilište. Nova rekonstruirana placa u Gružu trebala bi biti gotova kroz 7 mjeseci. Cijena joj je 18,5 milijuna kuna. Vruća je tema i javnosti i političara, posebno oporbe, a moguće su i korekcije u cijeni uslijed problema koji su nastali odmah na samom početku. S inflacijom i povećanjem cijena skočile su i one na placi. Kupcima je većinom skupo, ali ni proizvođačima nije lako. U moru poskupljenja kad tad trebalo je doći do onih osnovnih namirnica, kako u trgovinama, tako i na placama. Novčanici su sve tanji, a jesti se mora, pa i dati malo više za ono domaće. Ajmo skupo, meni skupo.
Pa evo isti 7 eura, nije to baš jeftino. To nije jeftino, ali eto, kad volimo, onda kupimo, šta ćemo. Skupljom proizvodnjom i resursima dobiju se i skuplji proizvodi. Posljednjih tjedana se tako brojni sugrađani žale i na cijene balice šparoga, za koju se može dobiti i komad mesa. Ipak danas na placi kažu kako cijene nisu puno mijenjali. Ništa. Sve u biti ko lani, praktički možda ajde nešto s obzirom na euro, ajde kunu, dvije. Ono. Kupci ipak najčešće razumiju. Pa relativno visoke, ali nije čudo, ti se ljudi isto dosta muče i gnjave. Osim što je potrebno puno truda i vremena, troškovi samo idu gore, pa tako i proizvođača. A što se tiče naših, a mi imamo prevelike, puno više moramo, gorivo i sve drugo, troškove, ali sadnice, sve je poskupjelo, sve, apsolutno. Neki se hvale i istom cijenom kao i prošle godine, a glavna namirnica koju spominju kroz poskupljenja ipak je i dalje meso. Pa u nas je evo, blitva i dalje, ilan je bila 20 kuna, isa je 23 eura, 20 kuna. Mislim, ovo je, ni lani mogao kupiti cijelo janje, ove sam godine kupio pola janjeta za istu paru. Ja ne mogu reći jutro da je cijena blitve 40 kuna, nego je isto 20 kuna cijena blitve, razumijete? Mnogobrojni valovi poskupljenja nisu nikoga zaobišli, a poskupljenje namirnica jedan je od najvećih udaraca na džepove građana. U procesu prilagodbe na novu valutu, ne primjećujući poskupljenja, 20 ili 30 centi po proizvodu itekako može utjecati na novčanik i kućni budžet. Slušaj, a je i nije, meni, a što ćeš? Šta možeš ako je skupo? Ništa. Kupi ili ne kupi. Upravo to, uzmi ili ostavi, nažalost, jedini je odgovor. Nakon što je najavljeno kako će radovi biti gotovi do Uskrsa, stonska obilaznica još se čeka. Iz Hrvatskih cesta otkrili su nam u kojoj su fazi radovi, te kada se očekuje puštanje u promet obilaznice koja će označiti završetak projekta povezivanja juga Hrvatske s ostatkom države. Pelješkim mostom i dijelom pristupnih cesta Hrvatska se ovo ljeto napokon povezala sa svojim jugom. Ovih dana privodi se kraju istonska obilaznica, kojom bi se trebao završiti cijeli projekt, iako je ministar Butković nedavno rekao kako bi radovi trebali biti gotovi do Uskrsa. Budući da je planirano završenje ove posljednje dionice, čija je ukupna duljina negdje oko 8, malo nešto manje od 8 km, predviđena otprilike prije Uskrsa, tako da vjerujem evo da će sada nakon završetka ovih radova koji su u završnoj fazi, procedura tehničkog pregleda i svega onoga što treba napraviti prije samog otvaranja i puštanja u dionicu, u pogon, odnosno u promet ove posljednje dionice, biti na vrijeme i biti kako treba. Naravno, tu uključujemo i Ministarstvo graditeljstva i državne imovine koje će se sad u posljednjoj fazi uključiti. Ipak, radovi još traju. Provjerili smo u kojoj su fazi i što se još treba obaviti. Evo, u tijeku su radovi na uočenim nepravilnostima, a koji bi trebali biti završeni do kraja ovog tjedna. Isto tako, u ovom trenutku se provode i završna testiranja sigurnosnih sustava u tunelima. Očekujemo, ukoliko se spomenuto završi, znači sukladno planiranom, te ne bude nedostataka, da će dionica biti spremna za puštanje u promet tijekom idućeg tjedna, naravno pod uvjetom ishođenja uporabne dozvole. To znači da se završetak ove faze radova bliži, a time i završetak cijelog projekta. A kada sve bude u funkciji, stanovnicima Stona promet će dodatno biti olakšan, te bi se i gužve tijekom sezone trebale smanjiti. Jutros je u Grušku luku uplovio britanski kruzer Azura. Kruzer dug 289 metara i širok 36, posjeduje 19 paluba, više od 1500 kabina, 11 restorana i salona, 12 barova i kino na otvorenom. Poznat je po tome što se prošle godine usidrio u blizini Šibenskog kanala Svetog Ante, jer nije mogao proći kroz sami kanal. A upravo o dolasku kruzera, mega jahti i ljetnoj sezoni razgovaramo u emisiji na dnevnoj bazi s direktorom Luke Dubrovnik Željkom Ragužom. Ostanite s nama i nakon vijesti.
Pa prema svim najavama i prema ovome što vidim i u svijetu ugostiteljstva i svih ostalih dionika u turizmu, to bi zaista moglo biti tako jer evo, nikad prije hoteli nisu bili otvoreni, sada već jesu i ne samo da su otvoreni, već su i ovaj kapaciteti skoro pa popunjeni, što svakako veseli i u svim normalnim okolnostima, a pogotovo s onim što je bilo u bliskoj prošlosti vezano za samu pandemiju i sve ono loše što je bilo u to vrijeme, tako da evo, već je prošla godina bila nekakav pokazatelj prema gore, a ova bi trebala biti vraćanje na one stare godine 2018. a pogotovo na 2019. Što Luka očekuje? Pa Luka isto tako očekuje jednu odličnu godinu. Mi smo i prošle godine, 2022. je bila i za 2019. najbolja godina u povijesti Luke. Da li ćemo ove godine stići baš 2019. mislim teško, samo iz jednog razloga, to su one mega jahte kojih i u ovoj godini će i biti, ali ipak ne u onakoj mjeri kako je bilo prije, a to prvenstveno sad ovdje nije priča o pandemiji, već o ratu u Ukrajini, gdje je ipak veliki broj tih jahti je dolazio sa samog ruskog tržišta, a oni su sada negdje u nekim drugim lukama ili su zapljenjene, tako da ali mi smo navikli bez njih, kruzeri su se vratili u najboljoj mogućoj mjeri i ono što je bitno da više i kod njih nema ograničenja što se tiče samog broja putnika, a u odnosu na prošlu godinu imamo i očekujemo 10% povećanja dolazaka kruzera, ali još uvijek poštujući sve one mjere Respect the City gdje ih neće dolaziti kao nekad davno u veći broj u istom trenutku, već optimalno kako je to bilo i prošle godine, kako bi i gosti, ali i naši građani mogli uživati. A u Dubrovniku je za vikend boravilo više od 8000 gostiju prema sustavu e-vizitor. Tijekom proteklog blagdanskog vikenda najbrojniji gosti bili su iz Ujedinjenog Kraljevstva, Njemačke, Hrvatske, SAD-a, Španjolske, Francuske, Finske, Irske, Kine i Italije. Za uskršnji vikend Zračna luka Dubrovnik ostvarila je zračni promet od 50 letova. U Dubrovniku je od 1. siječnja do 9. travnja ostvareno 98.417 dolazaka i 216.000 noćenja, odnosno 72% više u dolazaka te 44% više u noćenjima u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Zbog sukoba u Konavlima u kojem je pretučen igrač Hrvatskog nogometnog kluba Konavljanin, prekršajno su prijavljene 3 muške osobe. Postaja granične policije Gruda je jučer nešto iza 2 sata zaprimila dojavu kako je u prostoru društvenog doma u mjestu Popovići više mlađih muških osoba fizički napalo 26-godišnjaka koji je događaj prijavio policiji. Dolaskom na mjesto događaja utvrđeno je kako su prethodno u prostoru ispred prostora doma trojica mladića u dobi od 24, 26 i 28 godina fizički napali oštećenog nakon čega su napustili mjesto događaja. Oštećeni mladić je zatražio liječničku pomoć te su mu liječničkim pregledom konstatirane lakše tjelesne ozljede. Nakon što su počinitelji pronađeni i dovedeni u prostorije policije, na njima je provedeno kriminalističko istraživanje kojim je utvrđeno kako su počinili prekršaj narušavanja javnog reda i mira, te su uhićeni i odvedeni u Općinski sud u Dubrovniku, gdje je nakon saslušanja odlučeno da se postupak nastavlja redovnim putem. Za spomenuti prekršaj propisana je novčana kazna od 20 do 170 eura ili kazna zatvora do 30 dana. U proteklom tjednu na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske zabilježeno je 6 prometnih nesreća s ozlijeđenim osobama, u kojima je jedna osoba teže, a 7 ih je lakše ozlijeđeno. Najveća koncentracija alkohola od 1,58 promila alkohola u krvi izmjerena je 56-godišnjaku koji je u Opuzenu zaustavljen prilikom redovne kontrole prometa. Prekršajno je sankcioniran novčanom kaznom od 1380 eura i tromjesečnom zabranom upravljanja vozilima B kategorije. Najveća novčana kazna u iznosu od 1900 eura izrečena je 23-godišnjem vozaču kod kojeg je pronađena manja količina marihuane koja je uz potvrdu oduzeta, a ponuđeni test na prisutnost droge u organizmu vozač je odbio.
Završeni su radovi na sanaciji nogostupa u Vukovarskoj ulici na dionici dugoj 110 metara od podnožja spojne ulice koja Vukovarsku povezuje s ulicom doktora Ante Starčevića pa do pješačkog semafora kod bazena u Gružu. Radove je izveo ugovorni izvođač Tehnogradnja, a oni su obuhvatili uklanjanje postojećeg betonskog nogostupa, postavljanje novih rubnjaka, uređenje podloge i izvedbu novog nogostupa. Vrijednost radova izvedenih u sklopu programa investicijskog održavanja gradskih prometnica i javnih prometnih površina iznosi 15.600 eura sa PDV-om, stoji u priopćenju grada Dubrovnika. Jutros je na Gruškom bazenu započelo 11. izdanje međunarodnog vaterpolskog turnira Tomo Udovičić. Riječ je o najvećem vaterpolskom natjecanju za uzraste U12 i U14. Rafael Barkidžija. Na jednom dijelu U12, na drugom U14, neki se tek zagrijavaju, a neki navijaju s tribina. Tako je izgledao prvi dan još jednog izdanja Tomo turnira, koji iz godine u godinu pokazuje respektabilne brojke. Imamo 63 ekipe, u 12 imamo 24 ekipe, a u 14 imamo 39 ekipa i dolaze iz cijelog svijeta, najviše prodavaju iz Europe, tu imamo 13 različitih zemalja iz Italije, Mađarske, Francuske, Grčke, Slovenije, tu u naše okolne države, Srbija, Crna Gora, Bosna i eto, nadamo da će biti fair play igre. Mladi vaterpolisti jutro su bili raspoloženi za dijeljenje dojmova i očekivanja. I'm very happy to be here. The pool is fantastic, it's amazing. It's a very big pool. I'm very impressed. Drago mi je da sam ovdje, bazen je odličan, baš je velik. Nadam se da ćemo odigrati dobar turnir i da će biti zabavno, ali turnir je baš jak, bit će teško pobjeđivati, ali mislim da ćemo odigrati dobro jer smo odlična momčad i možemo puno toga napraviti. But for me we can do a very good tournament because we are a great team and we can do a lot of things, a very good things. Odlično, ima jako puno timova, hotel je super. Sve su ovo lijepo napravili organizatori i svaka im čast. Koji ima puno teških utakmica poput Šabca, Budućnosti, to je ono što očekujemo zato što smo mi iz Hrvatske i bili smo na dosta turnira pa znamo koji je bolji, s kojim ćemo imati više problema i to, ali mi smo spremni, trenirali smo jako i znamo kog trebamo riješiti. A neki su nam već htjeli podijeliti dojmove prvih odigranih utakmica. Bueno, el partido ha sido... Dobra utakmica, ali bilo je malo komplicirano. Svi su igrači igrali dobro, a pošto su svi bili dobri, nije bitno tko igra jer su dobri i oni u bazenu i oni na klupi. Tako da utakmica bila vrlo teška, bila je vrlo izjednačena. Turnir traje sve do nedjelje kada su na rasporedu finalne utakmice. Puno posla i za organizatore. Trebalo ih je smjestiti u klubu, napraviti akreditacije, dobili svako dijete ruksak, majicu, neki suvenir grada Dubrovnika. A čak smo neke ekipe morali odbiti jer nismo imali kapacitet da igraju utakmice. Jer nam prva utakmica počne ujutro u 8 sati i svako 45 minuta do 10.30 na večer. Nema pauze. Svečano otvaranje turnira bit će upriličeno sutra u 20 sati i 45 minuta kada se kompletiraju sve utakmice drugog dana. Nakon kraće pauze za Uskrs, košarkaši Dubrovnika ovog tjedna nastavljaju s borbom za Premier ligu. U četvrtom kolu lige za prvaka prve muške lige dočekuju Kvarner sutra u 17 sati u Gospinom polju. Nakon poraza kod Kaštelanske Ribole u prošlom kolu, pred košarkašima Dubrovnika je domaći susret protiv riječkog Kvarnera. Dubrovnik je i dalje prvoplasirana momčad lige za prvaka prve muške lige s 23 pobjede i 2 poraza, dok su Riječani na četvrtom mjestu sa omjerom 16-9. Cilj je osigurati prvo mjesto tablice jer prva dva vode u finalnu seriju, pa je računica trenera Ivana Perinčića jasna. Znači treba nam još 3 pobjede da matematički osiguramo prvo mjesto i cilj je da pobjedimo sljedeće 3 utakmice. Tako da nakon toga možemo već drugačije slagati priču. No niti jedan od nadolazećih zadataka neće biti lagan, pa tako ni Kvarner, kojeg predvode neka od iskusnih imena.
Obrana će biti presudna, koji do sada moramo da igramo vrhunsku obranu, limitirati ih na ispod 70 koševa, to je jedan napadački jako dobra ekipa, od Zovka, od Felsa, od Naletilića, od Kučana, tako da, kažem, morat ćemo biti stvarno pravi, koji što smo bili zadnji u utakmici s njima ovdje u Gospinom polju, da dođemo u priliku za pobjediti. Susret je na rasporedu sutra u 17 sati u Gospinom polju. Kolo nakon igra se već u vikendu pred nama, kada Dubrovčani gostuju kod košarkaškog kluba Zagreb. U nastavku vijesti donosimo pregled servisnih informacija. Ostanite s nama. Zbog interventnih radova na vodoopskrbnom cjevovodu sutra 12. travnja od 9 do 12 sati bit će bez opskrbe vodom stanari na adresama Stjepana Radića 4B, 4C, 4D i 4E u Cavtatu. Zbog radova na sanaciji puknuća sutra će bez vode u Orašcu biti dijelovi ulica na Brijegu od kućnog broja 10 do broja 17 i u Mlinu od kućnog broja 1 do broja 3 u periodu od 8.30 do 14 sati. Za vrijeme trajanja radova neće biti moguće prometovanje vozilima ulicom na Brijegu. Sutra u ulici Frana Supila kod ulaza u staru gradsku jezgru započinje sanacija udarnih rupa na prometnicama, zbog čega su se danas u popodnevnim satima na pločama kod ulaza u povijesnu jezgru ogradila parking mjesta od Vok bara do izlaska iz parkinga s ciljem preusmjeravanja prometa i olakšanog odvijanja radova na tom području. Dežurna ljekarna je Gruž. Predstavljen je službeni Twitter emoji za krunidbu britanskog kralja. Buckinghamska palača je predstavila službeni emoji na društvenoj mreži Twitter za krunidbu kralja Karla III. Šarolika sličica prikazuje zlatnu krunu Svetog Edvarda ukrašenu draguljima i ljubičastim baršunom iz 17. stoljeća, koja će biti korištena na krunidbi novog britanskog monarha 6. svibnja. Riječ je o prvom emojiju izrađenom za britansku krunidbu s obzirom na to da je posljednja bila prije 70 godina kada je okrunjena kraljica Elizabeta II., odnosno prije pojave društvenih mreža, mobitela i interneta. Palač je rekla da će se sličica na Twitteru pojavljivati od 10. travnja pri korištenju ključnih riječi Coronation, Coronation Concert, Coronation Weekend i Coronation Big Lunch. Emoji platinastog jubileja pokojne kraljice Elizabete II. Bio je Corgi PJ, pas koji je nosio krunu. Sličica Corgija, omiljene pasmine preminule kraljice, pojavila se na službenom korisničkom računu monarhije na Twitteru s poruku upoznajte Corgija PJ-a. PJ nosio ljubičastu i platinastu krunu, što su bile boje jubileja. Do kraja dana pretežno vedro i većinom toplo. Više donosi vremenska prognoza. Danas djelomice sunčano uz promjenjivu ponegdje i povećanu na oblaku. Prema kraju dana u sjevernim predjelima moguće malo kiše. Puhat će umjerena bura, zatim sjeverozapadnjak i zapadnjak. Najviša dnevna temperatura uglavnom između 15 i 19 Celzijevih stupnjeva. Lapad, Gruž, Mokošica, Gorica, Župa Dubrovačka i Cavtat 16, Gruda 15 Celzijevih stupnjeva. Korčula, Lastovo, Ploče 14, Mljet 12, Trsteno, Ston i Metković 15 Celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, prema kraju dana sa zapada postupni porast na oblake. Ujutro će puhati bura, popodne jugozapadni vjetar u okretanju na jugo i jačanju. Minimalna temperatura zraka od 8 do 12 Celzijevih stupnjeva, a maksimalna uglavnom između 14 i 20 Celzijevih stupnjeva. Nastavlja se promjenjivo proljetno vrijeme koje kod osjetljivih meteoropata i kroničnih bolesnika može doprinijeti umoru i manjku koncentracije. Uz porast dnevnih temperatura zraka mnogima može goditi boravak na otvorenom. Savjetuje se slojevito odijevanje. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Svakako i dalje ostanite uz naš program. Slijedi emisija na dnevnoj bazi. Do sutra. Lijep pozdrav.